U Pulskom je amfiteatru predstavljen prototip društvene inovacije Puzzle Arene za slijepe i slabovidne osobe. Ovaj prototip rezultat uspješne suradnje Sveučilišta Jurija Dobrile u Puli i Zaklade za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva, a uz pomoć Pulske škole za odgoj i obrazovanje i Pulske medicinske škole. Izvanredni profesor, doktor znanosti Sven Maričić kao ravnatelj Znanstveno-istraživačkog instituta Vizio, te profesor Sveučilišta Jurija Dobrile u Puli u suradnji sa svojim studentima kreirao je prototip ove puzle. Ono zašto smo se u stvari danas ovdje okupili je da u sklopu projekta 3D for Vet radimo jednu prezentaciju jednog dijela, samo manjeg segmenta. Ovo je samo jedan manji dio bio na proljeće kada nadamo se popuste epidemiološke mjere. Napravit ćemo jednu puno detaljniju i sa puno više informacija. Ovo je ono što se kaže obilježavanje dana osoba sa invaliditetom na način na koji možda i najbolje bilo moguće, to je da naši studenti i studentice naprave 3D model i da ga onda ovdje pred vama predstavimo. Ova je puzzle arene za slijepe i slabovidne osobe tek jedan u nizu proizvoda koji mogu pomoći ranjivim skupinama, a na koje je Pulsko sveučilište posebno ponosno. Velika je stvar iz više razloga. Prije svega za studente koji su se zaista trudili i bili su visoko motivirani i vrijedni da izrade dakle, ovaj model u 3D tehnologiji. Isto tako veliki je značaj naših nastavnika mentora koji su ih motivirali da to sve skupa zapravo rade. To je jedna duža priča, jedna ozbiljna priča koja traje već neko vrijeme. Uglavnom vezana je za otvaranje Znanstveno-tehnološkog instituta Vizio pri našem sveučilištu, kada smo zapravo počeli i sa izradom modela 3D robotske ruke na Ericssonovoj Nikola Tesla ljetnoj školi znanosti. Osnovni je cilj ove 3D puzle slijepim i slabovidnim osobama pomoći da si predoče kako zapravo izgleda arena, ali i poticanje djece na slaganje puzle sa čime razvijaju motoričke sposobnosti i rade na koncentraciji. No koliko je ova inovacija korisna, najbolje je čuti iz usta slijepe osobe. Naravno da sam prisustvovao često ovakvim prilikama kad se nešto napravi za dobrobit slijepih, da se omogući dostupnost i pristupačnost. Da je tamo negdje recimo 78. godine bilo ovako nešto izrađeno, ne bih bio došao tražiti lijevi ćošak od arene, ali s obzirom da ja nisam vidio, pa nisam znao da Pulska arena nema ni lijevog ni desnog ćoška. Obično kad se nešto prilagodi slijepim osobama, ja kažem da se danas osjećam manje slijepim nego inače. U ovaj su projekt bili uključeni studenti i studentice Robert Krajačić, Selma Bitić, Manuel Bratović, Ante Bačić, Karlo Polić, Mateo Gregorović, Juraj Vivoda, David Ivanek i Ivan Maretić.